časti i protokolu, ja vam se želim malo ispričati što ovaj govor neću čitati. Naime, postoje rijetke prilike u kojima je možda bolje, prikladnije, decentnije nešto napisati i to pročitati. Možda je ovo jedna od takvih prilika, ali sad sam tu gdje jesam. O Ivici Račanu mogu govoriti isključivo iz svojih iskustava i onih kratkih treptaja koji ostaju zapamćeni u životu i koji te kasnije prate do kraja. Bio je čovjek čvrstog kova. Slušao sam Milana i čekao hoće li ponoviti te riječi koje je izrekao u dvorani Lisinski, velikoj dvorani, na komemoraciji za Ivicu Račana prije 15 godina. To su riječi koje ste rekli. Bio je čovjek čvrstog posebnog kova. Vjerujem da je to zabilježeno, snimljeno, jer sigurno je snimano. To je bila komemoracija po svom opsegu, atmosferi, prisutnosti, brojnosti, dostojna državnika velike države, a ne opozicijskog državnika, bivšeg premijera jedne male države još neintegrirane. To je bio jedan moćan doživljaj koji u stvari sve dok se govorio. Još pamtim i govor Milana Kućana, onu lavlju riku Gerharda Šredera, toliko drugčijeg, posebnog, kontroverznog čovjeka, kao da je bilo nekad, kao da je bilo tu, pod velikim svjetlim suncem, oni koji imaju određene godine, pamtit ćete stihove EKV-a, a ja sam si pomislio kao da je bilo jučer, kao da je bilo tu, prošlo 15 godina. Moj prvi razgovor s Račanom odvio se u PIXSELL-u u jednoj malo boljoj menzi, nakon što je držao prvi govor pred Vijećem NATO-a 2000. u jesen. To su prve rečenice koje se s njim izmijenio u četiri oka, prije ga nisam poznavao, nisam bio političar, bio sam službenik, diplomat. I tada mi je, točno se sjećam, govorio o tome kako je u Londonu kupio zajedno s Dijanom nekakav blazer, to su oni šminkarski sa kori, sa zlatnim gumićima, i da ga je platio određen broj funti, i to je pričao s takvim sramom i neugodom, i da ne zna kada će ga obući. Kako čovjeka nisam poznavao, kako dojam iz medija, iz javnog prostora, u stvari ne znači ništa, mislio sam si, jel ovaj tip iskren? Jel to, stvarno to, ili me pokušava šarmirat, zavitlat? Nismo se mi dugo znali i družili, nakon toga on je rano umro, otišao je naprasno, teško, dramatično, ali da, bio iskren, bio good guy. Držao je tu stranku SDP, našu stranku, moju stranku, stranka koja je od mene stvorila političara, bez nje, ja to nikako ne bih bio i bez njega. Da je poštenje važno, da ono nije jamstvo uspjeha u politici, da je vrlo često jamstvo da ćete ismijati, rugati ti se, smatrati te slabim, nekonzistentnim, nesuvislim, ali ta stranka je zaista živjela takav život i funkcionirala na taj način i uz svega nekoliko, možda i jednu ozbiljnu, dramatičnu iznimku, ona je dan danas takva. Ja o njoj danas ne mogu govoriti ni u sadržaju, ni u tonu, ni žarom, ni zanosom, kako sam govorio sve te godine. Mogu samo poželjeti i vama, SDP-u i svim drugim strankama da bude više poštenja i da, kao što je bio Ivica Račan, da to bude stranka ljudi za koje možeš reći good guy. To je bio moj dobro Račan. Ne mogu to sažet, sublimirat, u išta jasnije, good guy. Sjećam se kada je ušao u moju, onu malu sobicu na Iglerovom trgu, kada je definitivno znao da je bolestan i kako mi je rekao da ima rak, kao da u stvari ima nekakvu blažu, nezaraznu bolest koju će sanirati nekim lijekovima. Nimalo straha, nimalo drame, nimalo očaja, egzistencijalne panike, ništa. Čuj, imam rak. Idem ja sad, pa se vidimo. Jedinstveno, mene zbunilo. Nakon toga sam ga vidio još samo jednom je to u bolničkoj sobi, 19 dana prije nego što će umrijet, zajedno sa Ivanom i sa Dijanom, koja danas ovdje nažalost nema. Taj razgovor je završio, ja sam izašao, nakon toga ga više nisam nikad vidio. I svaki dan, ovo moram reći, moram podijeliti se sobom prije svega, svaki dan, nakon toga i nakon što sam
izvojevao neke političke pobjede, nije prošao niti jedan dan da se, gledajući se unutra u zrcalo, gledajući sebe kako starim, kako se mijenjam, da nisam ponovio da nije bilo njega, konteksta tog čovjeka, onoga što je stvorio i načina na koji je svima nama, ali prije svega meni otvorio mjesto, ne bi bilo ni mene. Jesam li ja isti kao on? Ja ovdje nisam tema. On je bio good guy i to je čovjek kojeg, ne da te nije bilo stid. Osjećao si se komforno, lijepo, što ti je bio lider. Znao si da ako ih izgubiš, a ne želiš gubiti, jer ta borbena strana njegovog karaktera se vrlo često zanemaruje. Ona se potiskuje, govori se, i kad ga se citira, govori se, izbori se mogu izgubiti. To političar ne bi trebao govoriti. Ali obraz ne, međutim, on je bio borac. On se borio, bio tvrd. Nije bio tutorski tip. Nije se prema ljudima odnosio pokroviteljski, ni malo više od onoga što ti s godinama i iskustvom dođe, a do toga nisi ni svjesan kad se obraćaš mlađim ljudima. Ja naime to tada kao 30 i nešto godišnjak nisam osjećao. Što bi Ivica danas mislio o Europi koja se promijenila, to više nije ona priča. Nema više ni velikih socijaldemokratskih, ni velikih demokršćanskih i pučkih stranaka. Sve to je jedan melanž postao. Nema više onoga što je on smatrao standardnom vrijednošću, nekakvim obrascem prema kojem Europa diše, pulsira i svake 4 godine ili češće izlazi na izbore. Ovo je jedan drugčiji svijet. I ja bih rekao, loši svijet, definitivno. Šta bi mislio o ratu u Ukrajini i o ruskom napadu na Ukrajinu? Sigurno ne bi bio jednodimenzionalan. Sigurno ne bi prepisivao iz ruske propagande, niti iz histeričnih britanskih konzervativnih tabloida. Imao bi nekako svoj pogled na to i dobro bi promislio. Dragi prijatelji, jer ovdje je mnogo mojih prijatelja, ovdje je puno ljudi koji su prije 15 godina bili u ovoj većoj dvorani i bili svjedoci jednog događaja koji je u tom času nadilazio razmjere naše volumena, ako hoćete. To je bio odlazak jednog lidera jedne značajne stranke u jednoj maloj državi koja se tada još uvijek borila za svoj status koji je teško izborila uz trostruku, četverostruku cijenu u odnosu na druge. Ja sam se u tom trenutku, nisam se nikad osjećao loše, u tom trenutku sam se osjećao na neki način kao dionik jedne velike priče. Još jednom, draga obitelji, draga Ivane, prijatelju Zorane, tvoja obitelj Zorane, tvoj sin je rođen kada je Ivica umirao i bio na samotnoj postelji. Dragi svi, još jednom, zapamtimo da je Ivica bio good guy. To je najbitnije. Živimo.